I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo započeti jednu igricu Score Hero. Znači, ovu prvu epizodu ćemo vjerojatno napraviti. I ja sam već igrao ovu igricu, ali ne znam, vjerojatno i vi znate jer ona tako nije baš teška. Score Hero, tako da stišćem play. Dugo je nisam igrao. Znači, moram choose your hero. I tko bi mogao biti, bit ću ovaj. Naravno, Croatia. Yes. Spreman sam. Znači, Croatia national team. Trening neki kao. Tako da, ajmo dobro vam. Koliko dugo nisam igrao. A dobro znam sve ovo. Trening na Maksimiru. Kuša national team ide. Fulo sam ladno. A, dobro, bottom corner, znači donji kut moram. To je donji kut. Kako sam glup. Pa da, moram ovo brže bok te napraviti. I tako. E, sada moram izabrati klub. Koji će biti klub? Biću derbi. Ajmo u derbiju napraviti trening. Opala, top corner sad. Joj, ovo je sve suprotno što ja moram. Tako je. Idemo na četvrti. Ako vidite misije, to koliko tih misija napravite, toliko dobite zvijezdica, lagan gol iz slovenog udarca. Vidite ovo tu, tamo. To morate napraviti. Što je ovo sad? Znači dobit ću 49 i sad moram svoj ime. I van. Evo ga. Evo mene, u derbi kantiju, 150, my first club. E, sada moram je ovdje pomaknuti, evo ga, ovako, sve to pomaknuti. All city, evo ga. Evo lopta, ide ovdje lopta, ide gol za 1-0. To nam je bila prva utakmica, ajmo sad na drugu. Ne znam još kako će se ovaj serijal zvati, ali vjerojatno Građenje zvijezde. Evo mi šansa. Kako? Pa to je bio to, jer je to bio gornji kut, je. Juuu, brate. I evo ga, pa šta stojiš, budalo jedna kretenska. Idem sad bliže malo probat. Idem, mogu ja to riješiti, ali bok te hoću gornji kut. Ajde više. Neću gubiti na drugoj utakmici vrijeme. Evo ga, napokon.
Dobro, to koner, to smo riješili. Želim zapravo sve riješiti sa tri zvjezdice. Jedno ono što teško mogu. E, ajde, idemo sad riskirati. Skovita header. Ajmo probat glavom. Ne može se glavom zabiti. Assistant your hero. Zapravo znam kako bi to mogao napraviti. Mogu ovako slabo. Ne. Evo ga. Ajde, dobro, dvije zvijezdice ću zadržati. Derby Sunderland. Ovdje nas ubijaju. Raket. Ide šansa. Kaka gol. A ne da mi se ovo. Da držaš me. Kad ću na dvije, a bit će nešto teže, onda ću to zadržati. Ali jednu uvijek ponavljamo, kad ovim jednu. Ne, krivo sam. Idem. Golčina Ivana. Evo ga. Tri sunsu i derbi. E, to je već malo teža utakmica. Zašto mi šteka mobitel? Svaku epizodu ću probat 10 minuta. Ne znam još kako će se zvati ovaj serijal. Mogu si nešto uredit. Sad ću povući ovako. E, samo malo. Evo ga, nastavljamo. Kosu ne mogu promijeniti. Bradu. Izgleda ovo ništa ne mogu promijeniti. Ne mogu ni ovo. Name neću promijeniti. Mogu možda kosu. Pa šta mogu promijeniti? Mogu kopačke možda promijeniti. Znači ništa. Dobro. Koliko ja već snimam? 8 minuta, derbi Newcastle, još ćemo snimiti 2 minute. Ja ću dati ovom svojem Ivanu. On će dodat njemu i zabit ćemo go! Kako nije bio to? Ama ovo ću ponavljati. Moramo ponoviti. Tu mi je ovaj moj. I tu mi je top corner. Kakva golčina. Dobro, 40, 190 već imam. Para. Derby Tottenham, to gubim. Bam. Dobro, ja već to sve znam. Zašto mi to ne prestaješ? Brate, ne želim tako, ali dobro. Ide ovdje lopta i to je 1-0! 1-0 pobjeda. Izvrsno. Stok protiv derbija sada. Kako sam se ovdje vidio. Bravo za mene, svaka čast. Pogledat video da imam 200, to mi se čini dobrom idejom. Evo ga nastavlja, joj sad ste vidjeli reklamu, prosite. Ali dobro, sad nastavljamo, pogledao sam taj video. Leicester protiv derbija, imamo li šansu za neriješeno? Ivan dodaje loptu! Ivan ima loptu! Što će napraviti sa njom? Ide ovdje do neke budale!
I nema gola, free imam. Free. Jebote šmojhjel. Evo ga, kako imam jedan. 5 kicks or more. Znači sad moramo da gledaš. To mi je jedan. To mi je drugi. To mi je treći. To mi je četvrti. To mi je peti. E sad mogu dodati nekome za ozbiljnu šancu. Naprimjer njemu. E, krivo sam. Upala! Koja golčina! 1-1 protiv Lestera. Opet imam za video pogledat. Hajmo opet pogledat. Evo ga, pogledao sam, ali za ovu epizodu ćemo ovdje stati. Riješili smo dosta toga, bližimo se sezoni 2. U sljedećoj epizodi ćemo završiti sezonu 1 i započeti sezonu 2. I da, to je bilo to od ovoga videa, a mi se do sljedećeg videa vidimo. Sub, like, share. Pozdrav!